Ovaj program donosi Vulkal, najbolja formula za gume. Evo nas, cijenjeni gledatelji, opet u programu Kreator TV-a, uživo sa staze Automotodrom Grobnik. Slijedi nam posljednja utrka dana, nakon što smo ispratili sva ova uzbuđenja u klasama Euro NASCAR Pro i Euro NASCAR 2. Vjerujem da nas čeka još jedna prava poslastica za kraj dana, a to je Twingo Cup powered by Glaso. I ovog vikenda imamo 9. i 10. utrku prvenstva u ovoj 2021. godini. Vozači su već došli na startni grid i imamo vrlo popunjeni startni grid za Twingo Cup ovog vikenda, ali dobro, već smo na to i navikli kroz ovu sezonu. Ponovno je preko 30 vozača ovdje i borit će se za bodove. Ovo je njihov završni trkači vikend sezone. U prvom startnom redu, već ste malo vidjeli, Luka Glazer i szabols-lantos. Ovdje vidite i kalendar utrka za Twingo Cup. Vozilo se ove sezone na Hungaroringu, dva put na Slovakija ringu, jednom već na Grobniku u sklopu one nagrade Hrvatske u srpnju. I evo sad opet završava sezona Twingo Cupa na Grobniku današnjom utrkom koja je deveta po redu i sutra imamo 10. posljednju. Dakle, kažem, u prvom startnom redu su za današnju utrku Luka Glazer i szabols-lantos, brojevi 16 i 95. Drugi startni red nik-stefancic broj 7 i Luka Grm broj 333, kojeg upravo i vidite na vašim ekranima. Pa iza njih matej-ivanusa i dejan-robida. Ovako stoje stvari u ukupnom poretku nakon 8 utrka. Stefančić ima 120 bodova, Glazer 98, Ivanusa 93, pa Mladenović 82 i onda već malo je veći zaostatak do Jelovčana na 5. mjestu, onda Milenković, Grm, Malinovski i tako dalje. Stefančić je definitivno favorit za osvajanje naslova s obzirom na tu prednost koju ima, to je značajna 22 boda, ali sve se može vrlo lako okrenuti. Vidjeli smo i na Slovakija ringu u kolovozu kad je Stefančić pri jednom kontaktu s drugim vozačima, nije zapravo on bio ništa kriv, ali je ispao iz utrke, ostao bez bodova. I eto, sve se onda za čas okrene. Naravno, ne želimo nijednom vozaču takav peh, ali to je utrkivanje i takve se isto stvari događaju. Stefančićeva prednost je značajna, ali treba još dovršiti posao. Naravno, on bi već u teoriji i danas mogao potvrditi naslov prvaka u tom ukupnom poretku u Twingo Euro Cupu. Ako bi bio ispred Glazera, ako bi otišao na prednost veću od 25 bodova, onda ga Glazer više niti sutra ne bi mogao dostići. Naravno, još je tu i Ivanusa u igri, u teoriji i Mladenović, ako bi se stvari dobro posložile za njega. Vozači Twingo Cupa jučer su vozili kvalifikacije i vozili su u dvije skupine. Podijelili su organizatori na pola taj bogato društvo u Twingo Cupu, tako da smo imali dvije skupine po 16 vozača. I u prvoj skupini je Glazer bio najbrži, vozio je 2 minute 5 sekundi i 991 tisućinku. Iza njega Stefančić, Ivanusa pa Stušek. Peti je bio Čoza, jedan od trojice hrvatskih predstavnika. Još su tu Viktor Turina i Ozren Vitezica. U toj drugoj skupini, grupi B kvalifikacija, Lantoš prvi, Grm drugi, Robida treći, Miha Fabijan četvrti, pa Urban Jelovčan, Tom Grunfeld, Marko Blaževski i tako dalje. S obzirom da nisu baš bili isti uvjeti za obje skupine, onda je odlučeno da će jedna skupina po svom redoslijedu startati s jedne strane staze, druga skupina po svom redoslijedu s druge strane staze, tako da
nije startni grid slagan točno po ostvarenim vremenima, već kažem po tim skupinama kako su bili redom posloženi, tako je svaka skupina na gridu postavljena na jednu kolonu, na jednu stranu staze. Evo već su vozači u krugu zagrijavanja i vidjet ćemo kako će oni odraditi ovu utrku na Grobniku danas. Eto, kažem, Glaser ima najbolju startnu poziciju, on je jučer bio nešto brži od Lantoša u toj drugoj skupini, bila je razlika otprilike pola sekunde. No, isto tako, s obzirom na dosadašnja iskustva s Twingo Cupom, znamo da tu startne pozicije i ne znače baš previše, jer kad krene utrka tu se stvari mijenjaju ne iz kruga u krug, nego doslovno iz zavoja u zavoj i vozači jako, jako brzo mijenjaju mjesta i pozicije. Stefančić je dobio dvije utrke u ovoj sezoni. Jednom je završio drugi, dva put treći, jednom četvrti, jednom peti i jednu utrku ostao bez bodova. Glaser ima također dvije pobjede, jedno drugo mjesto, dva treća, ali na Hungaroringu, tamo na otvaranju sezone, nije niti bod tamo skupio na te prve dvije utrke sezone. Jednu pobjedu ima Ivanuša, dvije pobjede ima Mladenović, obje ovdje baš na Grobniku, tako da od njega možemo očekivati onda tu imamo Urbana Jelovčana na petom mjestu, 68 bodova, njegov najbolji rezultat je drugo mjesto. Evo možete sad vidjeti taj startni redoslijed. Dakle, Glaser Lantoš, Stefančić Grm, Ivanuša Robida, Stušek Fabijan, Čoza i Jelovčan u petom startnom redu, pa Štuflek i Grunfeld, Krofel Blaževski, Turina Bužga, Cerar Vitezica, Milenković i Šeme, pa Malinkovski Nacka, Mirakovski Treneski, Bovha Raković, Stojkovski Vrhovec, Trajkovski, Kostovski i Martin Kostovski, pa onda Nenad Kostovski i Kristijan Golob. Čak 32 vozača. I evo ih, otprilike su svi sad već završili taj svoj krug zagrijavanja. Još pristižu tamo u zadnjim redovima i onda je sve spremno za početak ove utrke. Obratite dakle pažnju na pozicije 1 i 3, Luka Glazer i Nik Stefančić, to su dvojica vodećih u ukupnom poretku i na petom mjestu tamo iza njih matej-ivanusa koji je na trećoj poziciji. A ovdje će im pokušati s ove s lijeve strane staze račune pomrsiti Lantoš, Grm, Robida. Čeka se znak za start. Utrka će trajati 25 minuta i krenuli su. Čini se da je dobro startao Luka Glaser. Ovdje je velika gužva naravno u ovom središnjem dijelu poretka. Čini se da Glaser ide naprijed. Lantoš da gubi tamo već sad par pozicija. Stefančić ide na drugo mjesto. Dobar njegov start iz drugog reda. Nik Stefančić odmah iza svog velikog rivala Glazera. Lantoš je tamo čini mi se pao na četvrto mjesto, izgubio čak dvije pozicije odmah ovdje kroz ova prva dva zavoja, a treći je rekao bih Ivanuša. Za sad sve prolazi bez nekih incidenata, nije bilo sudara u ovom prvom krugu, barem u ovom prvom dijelu.
svi su prošli dobro, što je pravo čudo s obzirom da imamo 32 automobila na stazi u ovom Twingo Cupu. To je njihova deveta utrka sezone, još jednom ponavljam, pretposljednja. Da vidimo kako sad stvari stoje ovdje na vrhu. Dakle, najbolje su startali luka-glazer i nik-stefancic. Malo se čak vodeći dvojac i odvaja od ostatka. No, pričekat ćemo do kraja prvog kruga za definitivno stanje u poretku kad se osvježi naš live timing. Definitivno Glaser za sad naprijed. Stefančić u pratnji. Lantoš koji je startao iz prvog reda nije baš imao dobar prvi krug i izgubio je dvije pozicije. Glazer Stefančić, Ivanuša Lantoš, Robida na petom mjestu, Stušek na šestom, Jelovčan sedmi, Blaževski osmi, Fabian deveti, Tom Grunfeld zatvara krug prvih deset, pa onda Štuflek, Malinkovski, Milenković, Cerar Krofel, Bužga, Treneski, Šeme, Turina, Vitezica. Nekakav peh je izgleda imao Marko Čoza, koji je bio najbolje plasirani od hrvatskih vozača, barem na startu. Ovdje imamo još jedan incident, ovdje startni broj 58, to je Gregor Bovha, za kratko van staze, ali bila su tamo još barem dva vozača, očito je došlo do nekog sudara u tom donjem dijelu poretka, to su bili vozači koji su iza 20. mjesta. Ovdje nije uspio bijeg Glazera i Stefančića, odmah im se tu pridružio Ivanuša i prati u stopu Stefančića, drži treću poziciju, onda je Mađar Lantoš na četvrtom mjestu, Robida drži peto i Stušek tu vozi na šestom mjestu, Jelovčan na sedmom. Dakle, trojica vodećih u ukupnom poretku su trenutno, ili više nisu, bili su do malo prije trojica prvoplasiranih u utrci. Sad je Glazer potonuo u ovu kolonu, naravno svi su uhvatali zavjetrinu, a on je bio naprijed i izgubio je naravno tu puno na brzini, tako da je sad pao Glazer na šesto mjesto. Novi vodeći je Stefančić, njega prati Ivanuša. Pa ovdje ide Robida, malo s vanjske strane kroz ovaj zadnji zavoj. Njemu se pak u zavjetrinu sad sakrio Mađar Lantoš. Kraj drugog kruga. Stefančić, Ivanuša, Robida, Lantoš, Glazer, pa Stušek. S tim da je ovo već do prvog zavoja promjena. Robida je sad vodeći. Evo, u trećem smo krugu, već imamo trećeg različitog vozača naprijed, na čelu ove kolone. Robida i sad je iza njega Lantoš, preuzeli prve dvije pozicije. Stefančić je pao na treću. Glazer sad četvrti, Stušek peti, a Ivanuša na šestom mjestu. Evo ovdje vidimo povratak na stazu Bovhe, mislim da je tamo još bio možda Raković uključen u tu situaciju, no to je, kažem, u onom donjem dijelu poretka oko 25. mjesta. Ovdje sad lagano pokušava se odvojiti Dejan Robida. Ovdje je netko pogodio ove gume kraj staze, dosta je sad to blizu samog ruba staze, gdje ćemo hoće li trebati možda i neka intervencija službi na Grobniku.
novo miješanje karata u ovoj velikoj gužvi. Ide sad Lantoš naprijed, tako da prije kraja trećeg kruga već imamo i četvrtog različitog vozača na vodećoj poziciji. Mađar završava ovaj krug kao vodeći, a naravno moguće da neće biti vodeći već tamo do prvog zavoja, ali vidjet ćemo sad što će napraviti Glazer koji je iza njega. Lantoš, Glazer, Stušek, Ivanuša, Štefančić, to je poredak bio na kraju ovog kruga, ali ide sad opet Glazer naprijed, njega prati Stušek, tu je sad borba za drugo mjesto, Lantoš protiv Stušeka, ide ipak Mađar na drugo mjesto, Stušek za sad treći, Ivanuša četvrti, pa onda Štefančić i Robida. Urban Jelovčan koji je sad u ovoj vodećoj skupini, neko vrijeme ga nismo tu vidjeli u samom vrhu, imao je jako dobar početak sezone, drugo mjesto na Hungaroringu, pa treće mjesto na istoj stazi, onda na Slovakija ringu četvrto pa treće i nekako je djelovalo da će on biti glavni suparnik Štefančiću u borbi za naslov uz Glazera, ali onda na Grobniku je osvojio samo dva boda Jelovčan na nagradi Hrvatske u srpnju, a na Slovakija ringu u kolovozu samo šest bodova osvojenih tijekom vikenda i nakon ta dva slabija trkača vikenda Jelovčan je pao na peto mjesto i ostao bez šanse boriti se za naslov. Tako da eto, tu je sad rasterećen nekog pritiska borbe za naslov, vidjet ćemo može li možda barem do novog postolja u ovoj sezoni, jer kažem još od tamo petog mjeseca i utrke na Slovakija ringu nije Jelovčana bilo na pobjedničkom postolju. Opet je malo Ivanuša došao do vodeće pozicije, to je sad kraj četvrtog kruga, kažem utrka se vozi na 25 minuta plus onda završava se taj krug kojeg su vozači započeli prije isteka vremena. Malo je vodio Ivanuša, ali vrlo brzo se to opet promijenilo. Vidjeli smo za kratko jednog vozača koji ima poveća oštećenja na svom Twingu. Nažalost, prekratko smo ga vidjeli da bi vam točno znao reći o kome se radi, ali detektirat ćemo to po izgledu automobila. Možda čak je to bio Tom Grunfeld. Lantoš u napadu na Glazera i preuzima vodstvo. Ovdje nam Vladimir Treneski ide preko trave i čini se da odustaje. I dalje je dosta kompaktna ova vodeća skupina, tu je otprilike 9 vozača. I za sad, evo, nakon prvih 10 minuta svi apsolutno u šansi još uvijek boriti se za mjesta na postolju. Malo je sad Štefančić posustao i pao u poretku. Ovdje gledamo kako je imao mali izlet van staze Štefančić, to ga isto sigurno malo koštalo. A ovako je Ivanuša došao do vodeće pozicije na kraju prošlog kruga. Izgleda da imamo jedan novi incident. Jedan od automobila, tamo je prolazio po šljunku. Jedan išao još po stazi, ali vrlo sporo. Sad se ipak nekako odvaja šestorka. Glazer, Ivanuša, s tim da Ivanuša ima dosta oštećen prednji dio svog Twinga. I ovaj branik mu se zapravo zavukao tu naprijed ispod auta, to bi mu moglo malo i smetati možda u vožnji ako ne padne skroz.
Stušek je tu sad na trećoj poziciji s brojem 14, pa onda Robida četvrti, Štefančić je peti i tu su još relativno blizu Bužga i Cerar. I tamo imamo jednog vozača parkiranog u zaštitnu ogradu. Dosta incidenata u ovoj utrci, dosta vozača koji imaju razne probleme, pa rekao bih dosta i odustajanja. Za sad je, mislim da imamo jedno pet vozača već koji su u problemima. Otpao je szabols-lantos. On je negdje u tim borbama, u toj vodećoj skupini, očito lošije prošao i Lantos ili je to možda ipak greška na live timingu, jer prikazuje Lantoša na 28. mjestu, no čini mi se da to nije zapravo tako. Moguće da je neka greška s timingom. Vidimo evo ovdje vodeću skupinu, tu su sad naprijed Robida i Stušek, pa onda Glazer, Štefančić i Lantoš i tamo je još Ivanuša, to je sad sedam vozača. Evo sad još jednog incidenta, ipak Glazer nekako uspio se tu uhvatiti. Izgledalo je već kao da će Glazer van na šljunak. Tu je u jedan dosta agresivan napad krenuo Luka Grm, koji se sa začelja ove skupine sad odjednom probio na drugo mjesto. Uhvatio je jako veliku brzinu na startno-ciljnom pravcu i krenuo je u napad, onda onako malo zaplesao i pogodio je Glazera. Srećom, uspio je Glazer ostati na stazi i tu u borbi, ali je izgubio par pozicija. Mora se sad tamo boriti protiv Bužge i Krofla. Evo ovdje su Grm i Robida. Da vidimo sad i na tajmingu da se vratio Lantoš u vrh. Nije naravno zapravo niti ispao, ali na trenutak je izgledalo kao da se nešto dogodilo s njim. Međutim, evo ovdje je Lantoš, doduše sad gubi tri pozicije. Opet su svi uhvatili zavjetrinu na pravcu, a onaj koji je vodeći tu uvijek onda lošije prolazi. Grm vodi. Čini se da će on završiti ovaj sedmi krug utrke na vodećoj poziciji. Mislim da je to već peti ili čak šesti vozač koji je vodio barem malo u ovoj utrci danas. Dakle, sad Grm ispred Robide, Stušeka, pa Lantoš, Glazer, Blaževski, Cerar, Bužga. Tu je i Štefančić, sad je za kratko on nestao s tajminga, ali tu je na četvrtom mjestu. 10 minuta do kraja. Gledamo kao i obično vrlo, vrlo zanimljivu utrku u Twingo Cupu. Pregršt promjena pozicija, pretjecanja, borbi. Dosta je već bilo i nekih sudara, izlijetanja. A za sad još uvijek imamo ovu vodeću skupinu od desetak automobila. I tu još uvijek svi konkuriraju za mjesta na postolju. Grm vodi ispred Robide. Uspijeva sad Grm voditi već više od pola kruga.
Vjerojatno će sad izgubiti to na putu prema zagrebačkom zavoju. Zalijepio se za njega Robida. Ne ide se sad ipak u napad. Već je pokušao malo pogurati grma da brže dođu do idućeg zavoja. Sad ovdje s nešto većom brzinom dojurio Lantoš. Dobar izlazak iz zagrebačkog zavoja za Mađara. Prolazi na drugo mjesto ispred Robide. Vidjet ćemo može li do kraja pravca prestići i vodećeg grma. Ide Štefančić sad lijepo na unutarnju, po unutarnjoj strani. Na treće mjesto skače Nik Štefančić ispred Robide. Ovdje je Ivanuša ovako prilično razbijen, a ide sad Stušek van staze. Ipak uspio se brzo vratiti. Neće previše izgubiti, pašće na kraj ove vodeće skupine David Stušek. Od trojice hrvatskih vozača Ozren Vitezica najbolje plasiran na 11. mjestu. Turina je 15. na kraju prošlog kruga, a Marko Čoza je, čini se, odustao još tamo na početku utrke, a bio je najbolje plasiran od hrvatskih vozača nakon kvalifikacija. Lantoš ispred grma sad, pa onda Robida i tamo su Štefančić, mislim da se sad opet i Glazer tu priključio, da, Glazer s brojem 16. Ova središnja traka je bila najbrža, da se tako izrazim, po sredini su prošli Robida i Glazer, mislim barem dvojcu ili trojcu. Ide netko van staze, to je Luka Grm do malo prije vodeći. Ovo će dosta mu teško biti nadoknaditi. Izgubio je tu sad barem 5 sekundi. Pada tamo Luka Grm i mislim da neće ipak više doći u šansu boriti se za najbolje pozicije, no vidjet ćemo, ima još 6 minuta. Trenutno vodeći Dejan Robida, Luka Glazer drugi, Marko Blaževski sad ovdje dosta visoko na trećem mjestu. Lantoš četvrti, pa onda mislim da je tamo Bužga sad na petom mjestu. Ovo je izlet van staze Davida Stušeka, a ovo Luke Grma. Malo reli vožnje za njih dvojicu. Brzo su se vratili na stazu. Stušek nešto brže do duše i Stušek je još uvijek tu u igri u ovoj vodećoj skupini. Očito live timing trenutno ne očitava dobro krugove Nika Štefančića, pa ga ne vidite na ovoj ljestvici rezultata, ali on je tu i dalje u ovoj vodećoj skupini. Štefančić i Glazer naravno glavni kandidati za naslov prvaka i jako je važno na kojim će pozicijama završiti. Za sad je Glazer drugi, Štefančić na četvrtom mjestu s brojem 7, ga vidite tamo u bijelom Twingu. Tako da nije sasvim točan ovaj redoslijed s lijeve strane, ali kažem to je do tajminga trenutno. Zadnjih 5 minuta ove utrke. Imat ćemo još 3 kruga vjerojatno, jer treba vozačima malo više od 2 minute za krug Grobnikom.
taman bi trebali odraditi dva kruga i ući još u treći prije isteka vremena. Malo su se sad odvojili Robida, Glaser, Lantoš. Štefančić je sad tamo negdje ostao u toj pratećoj skupini. Morat će brzo reagirati da mu baš ne pobjegne ovaj vodeći trojac. Naravno, Štefančiću je glavni cilj biti negdje blizu Glazera. Ako ga i ne može pobijediti, biti barem blizu iza njega da ne bi Glazer značajno smanjio svoj zaostatak uoči sutrašnje finalne utrke prvenstva. Glaser sad malo daje vjetar u leđa vodećem Robidi, a došao je tamo i Cerar. Tu malo proklizavanja za njega. Nije ipak baš uspio taj bijeg jer Cerar, Stušek i Štefančić su uhvatili priključak. No, još jedan krug završava Robida kao vodeći. To je sad 11. krug utrke. Robida, Glaser, Cerar, pa onda Lantoš i Štefančić, Stušek. Nije sasvim točan ovaj redoslijed, definitivno na njemu nema ni Štefančića. Ani Stušeka. Ovdje velika oštećenja, to smo vidjeli ranije za kratko. To je Tom Grunfeld. Još jedan prolazak kroz zagrebački zavoj. Robida za sad u vodstvu. Tu su Lantoš, Cerar, Štefančić, pa Stušek i Glazer, šest vozača u velikoj borbi za mjesta na pobjedničkom postolju. Tamo onda lagano zaostaje Blaževski, tamo je Ivanuša. To je borba za sedmo mjesto u ovim trenucima, a među ovom šestoricom će se tražiti pobjednik u zadnjem krugu utrke, jer vrijeme će isteći sad za nekoliko sekundi. I ovo nam je onda posljednji krug. Robida vodi. Na drugom mjestu Mađar Lantoš, mislim da se tamo na treće Štefančić probio. Malo su pobjegli sad Robida i Lantoš, pa onda Štefančić i Glazer, Cerar. I tu je još Stušek. Da, izgleda da će se ovdje o pobjedniku odlučivati.
između Robide i Lantoša, sad već dosta veći zaostatak za ove ostale vozače, ali Robida ide sjajno u ovim trenucima, malo je uspio pobjeći od svog prvog pratitelja, tamo su u velikoj borbi za treće mjesto Štefančić i Glazer. I da vidimo sad rasplet, hoće li ovdje Lantoš krenuti u napad, dolaze velikom brzinom Štefančić i Glazer, kako su samo ovdje uhvatili vodeći dvojac, došlo je i do laganog kontakta između Štefančića i Lantoša, zaplesao je tamo Mađarov Twingo, ipak ostao nekako na stazi i ovo je sad sprint do ciljne crte, imat ćemo čini se foto finish, ovdje gubi prvo mjesto sad Robida koji je tako dugo vodio, a Lantoš čini se pobjeđuje, kakva završnica. Lantoš, mislim da je Štefančić drugi, pa onda Glazer treći, Robida četvrti. Kažem, cijelo vrijeme nam nedostaje na ovom poretku, na live timingu Nik Štefančić, on je tu čini se završio ipak na drugom mjestu ovu utrku i uspio biti ispred Luke Glazera, što je za njega najvažnije jer se njih dvojica bore za naslov prvaka u tom ukupnom poretku Twingo Kupa, odnosno Euro Kupa. I evo sad završavaju i svi ostali. Kažem, nije sasvim pouzdana ova lista. Lantoš je definitivno prvi prošao ciljem. Mislim, Štefančić iza njega, ali to ćemo morati pričekati službenu potvrdu, službene rezultate. Pa onda Luka Glazer, Robida, Cerar, tamo je onda bio Stušek, pa Blaževski, Malinkovski, Vitezica, Jelovčan, Bužga, Šeme, Kostovski, Boha, Stojkovski, Trajkovski, Nacka, Turina, Raković, David Stušek je tu napisan na 18. mjestu, no on je bio gore puno više, Fabijan i Grm. Evo, pogledat ćemo sad još jednom snimku te završnice, dakle pravi foto finish. Mađar Lantoš se tu dobro snašao i prošao ciljem ispred Štefančića. E sad, tu su bili vrlo blizu Štefančić i Glazer. Mislim da je Štefančić malo bio ispred, kažem, nažalost nije nam posve točan ovaj poredak na tajmingu, pa ćemo morati pričekati kasnije naknadno službene rezultate. Evo, dok se vozači vraćaju prema boksu, samo kratke reklame. Više od 30 godina zajedno osvajamo horizonte. Omogućujemo vam mirnoću, sigurnost, kontrolu. Jednako na cesti, polju, poslu ili pisti. U 10 poslovnica diljem Hrvatske nudimo vam najveći izbor pneumatika, stručnu montažu i brze servise, u kojima je vaše zadovoljstvo imperativ. Jer za pravi užitak u vožnji treba imati najbolje gume. Vulkal, najbolja formula za gume. Povratak na Grobnik uz još neke od najboljih trenutaka utrke Twingo Kupa Powered by Glaso. Gledali smo još jednu standardno zanimljivu utrku tog natjecanja. Pregršt pretjecanja, borbi, sudara, izljetanja i mislim da smo imali barem 5 ili 6 različitih vozača u vodstvu utrke u pojedinim fazama. Na kraju se to najbolje snašao Mađar Lantoš, koji je ovdje upisao pobjedu u prvoj utrci vikenda na Grobniku, a ukupno 9. utrci sezone Twingo Kupa. Štefančić je bio iza njega, pa onda Glazer,
ali kažem još ćemo morati pričekati konačne rezultate. Robida četvrti, Cerar peti, to je kažem ovako neslužbeno, Blaževski pa Grm na sedmom mjestu, Malinkovski, Vitezica deveti, Urban Jelovčan deseti, ne, Miha Fabijan deseti pa Jelovčan jedanesti, ali kažem pričekat ćemo do objave službenih rezultata. Nadam se da ste uživali, dragi gledatelji, u ovoj utrci Twingo Cupa i cijelom današnjem programu na Grobniku. Sutra također vrlo sadržajan dan, imat ćemo opet dvije utrke Euro NASCAR prvenstva. Ujutro krećemo s klasom Euro NASCAR 2, start utrke je u 10.30, početak prijenosa u 10.10. Nakon toga ćemo gledati dvosatnu utrku prvenstva TCR DSG Europe, dakle dva sata utrka izdržljivosti. Onda imamo NASCAR Pro od 14.20 prijenos, start utrke u 14.45. I na kraju programa sutra, tamo oko 16 sati, druga utrka vikenda u Twingo Cupu. Eto, mislim da je to dobar poziv svima da budete i sutra uz Kreator TV. Hvala vam na pažnji za danas i do idućeg druženja. Lijepi pozdrav! Ovaj program donosi Vokal, najbolja formula za gume.